Ćao i dobrodošli na moj kanal. Danas ću spremam Jaffa tortu koja se ne peče. Prvo ću napravim fil. Ovdje imam 700 ml mlijeka, u šerpi imam pola litre, a ovdje imam 200 u kojoj ću da razmutim 2 pudinga od vanilije. U ovih pola litre mlijeka ću dodam odmah da se prokuha 8 kašika šećera. A ovdje ću da razmutim 2 pudinga od vanilije. I sad čekat ću da prokuha mlijeko da napravim fil, to jest da skuham puding. I evo kada je mlijeko prokvačalo, sad ću da napravim puding. Evo, puding je kuhan, sad ću ga prespem u drugu zdjelu i prekrit ću prozirnom folijom da se dobro ohladi. Evo, presat ću ga u drugu zdjelu. Prekrit ću prozirnom folijom i ostavit ću da se dobro ohladi, pa ću onda da nastavim da radim. Evo sada ću pripremim podlogu. Ovdje imam 150 g mlevene plazme u kojoj ću dodam 100 g rastopljenog maslaca i 100 ml soka od naranđe i napravit ću koru. I evo kada sam napravila podlogu, sad ću je prebacim u kalup. I lijepo ću da raspodijelim po kalupu. Evo napravila sam podlogu, sad ću je skloniti sa strane. Ovdje imam 200 ml mlijeka u koji ću dodam 2 kesice šlaga i da umutim. I evo umutila sam šlag, sad ću ga sklonim sa strane. Evo puding se ohladio, sad ću malo da ga izradim. Izradit ću isto s ovim metlicama od šlaga, neću prati. I kada sam izradila puding malo, dodat ću 70 g maslaca. I to ću opet da izmutim. Kada sam izmutila puding i masla, sad ću dodam 7 kašika šlaga. I to ću da izmutim isto. Evo fil je gotov, sad ću da filujem tortu. Sada ću pola fila da stavim preko kore. Da raspodijelim lijepo. I kada sam raspodijelila pola fila preko kore, sad ću Jaffa keks da umačim u sok od naranđe. I redat ću u kalup, znači čokoladu okrećem prema gore, čokoladni deo. Kada sam stavila Jaffu preko, stavila sam oko 150 g. Sada ću drugi dio fila da premažem preko.
I kada sam nanijela i drugi dio fila, sada ću preko da nanesem šlag. Evo, premazala sam i šlag. Sada ću tortu preko noći da ostavim u frižideru da se dobro stegne. Pa ću vam sutra pokazati presjek kako izgleda torta. I evo ovako torta izgleda kada sam skinula obruč. Preko noći mi je bila u frižideru. Sada ću da je isječem pa ću vam pokazati presjek kako izgleda. Evo ovako izgleda presjek torte. Pogledajte kako lijepo izgleda. Ova torta se baš brzo pravi. Jako je jednostavna i ukusna je baš. Ja se nadam da vam se dopao recept. Isto tako nadam da ćete probati napraviti ovu jafu tortu koja se ne peče. Pišite mi u komentarima da li vam se sviđa ili ne. Prijetno!